dosta nam je pomoglo to što smo rano postigli oba dva gola. Do kraja utakmice smo im pružili jako malo šansi. Nisu nam praktički imali jednu možda opasnu šansu. Defanzivno smo odradili fantastično. Zadnje četiri utakmice nismo primili gol i vidi se napredak u tom dijelu. Gol na samom početku, nakon tvog udarca, eto, pokazao si prije nekog vremena kako lijepo daješ golove lijevom, ovog puta to je bilo i desnom nogom. Pa da, naravno da mi je jako drago radi gola, nakon što sam bio duže vrijeme izvan terena, imao sam neku ozljedu i na najljepši mogući način se vratiti s pogotkom. Kako se vidiš u postavkama novog trenera što se tiče tvoje pozicije? Pa trener nam daje dosta veliku slobodu i to nam dosta odgovara i eto, to se može vidjeti po rezultatima. Ono što sad slijedi su dvije utakmice protiv Gorice, vrlo važne, u oba natjecanja u kojima Hajduk, evo sada srećom, ima ambicija i to visokih. Pa mogu čak reći da su možda dvije najbitnije utakmice ove sezone, ako se to može uopće tako reći. Gorica koja je ispred nas na tablici i kup koji naravno želimo doći do samog kraja. Naravno oba dvije bitne utakmice, to će biti dosta teška, dosta tjesna utakmica, mi ćemo dati sve od sebe i pokušati pobijediti oba dvije.